ja u snu sanjala da spavala i Isus dolazi do mene. Ja se probudim pa gledam. Znaka, Isusa, jesi tu meni? Veli, jesam i ja tebe pitam ili želiš spasenje? Ja velim, hoću i hoću. I u noć nisam spavala, cijelu noć. I onda su meni došle usta, riječi, riječ usta.